pozdrav dragi moji. Evo kod mene lijepo jutro. Baš je lijepo, pa ću ja vidjeti kako ću provesti dan. Malo sam posadila cvijeće. Posadila sam jedan paradajz, peršun i dil. Još nisam kompletno sredila. Čekam je sina da mi pomogne u zemlju da izbacim što neću koristiti. Pa idemo dalje. Sad ću lijepo da doručkujem. Ovdje imam jednu naranđu, 2 paradajzića, 2 jaja i ovo je goveđe meso, kako to kažu, beef bacon. Pa sad ću da doručkujem i vjerovatno ću ići malo u šetnju. Idemo sada u jednu malu šetnicu. Vidite kako ovdje odjednom zeleni sve. Nek jedan dan ugrije, već je zeleno. Ima malo vjetra, puše, ali nije tako hladno. Evo i bazen su pripremili. Krajem ovog mjeseca otvaraju uvijek. Ne mogu dočekati da idem da plivam. Lijepo ovdje kod mene. Baš onako lijepa priroda. Ima dosta mjesta za šetnju. Dosta zelenila. Sve oko ovih zgrada može se šetati. Ćemo ovdje. Imaju klupice za sjedenje. Lijep hlad. Grilovi za griljanje. Evo cvijeća. Samo tulipani procvjetali. Idemo sad na jedno lijepo mjesto. Jedan lijep park. Još je jutro, nema prometa.
se može brzo voziti. Tulipani su svugdje procvjetali. Lijepo izgledaju. Svugdje ima puno tulipana. Ovdje. Ja cvijeće baš volim. U blizini smo. Ovo je veoma jedan lijep park. Tu ja dođem svojim unucima i oni igraju lopte ovdje, fudbala. Nema puno naroda, nije još toplo. Ja ću ovdje u blizini parkirati. Pa ćemo dalje nastaviti. Idemo sad malo dalje. Ovo je jedno malo jezerce. Dok ovo još ozeleni, to će biti još ljepše. Evo jednog ribara. Ovdje mogu da love ribe. Ima dosta i patki. Ali nema i nisu još došla, par njih vidim. Kupaju se. Patkice da im malo približimo. Ma neko drvo je procvjetalo, bijelo, bijeli cvat. Eto, ko je ovo baš lijepo. U sredini trava, zemlja, okolo voda.
Baš lijepo za sjediti, uživati. Sa druge strane ove šume isto je voda. Zime bude dosta vode, ali ljeti sasuši. Da sad jedan čamac pa kroz ovu vodu voziti se malo, pecati ribice. Evo male ptičice. Evo i ljubčice. Baš ima puno ljubčice. Ali ova ljubčica uopšte ne miriše. Da uzberem koju, da vidim. Ali prije sam ja to. Nikakav miris nema. Ne znam zašto. Baš je lijepo. Znate kako ljubčica miriše. Ovo ništa. Stvarno mi je to čudno. Evo ima slačka. Da je to nečisto. Praviti med. Evo ribara. I tamo ova voda, ovo jezero se proteže i na jednu i na drugu stranu. S kuće na drugu stranu, svaka kuća ima svoj prelaz do jezera. Nema danas moji unučadi sa mnom, kako bi one ovdje lijepo uživali. Igrali se. Ali imaju neki rođendan pa nisu mogli doći ovaj vikend. Doće drugi put. Šta se može? Dragi moji, to bi bilo to. Ako vam se sviđa, like, komentar, subscribe i hvala svima što me pratite. Vidimo se u sljedećem videu.
Ćao!